Prije gotovo 5 mjeseci upozorili smo na opasni otpad koji je od prije rata u krugu bivše tvornice Krzna u Livnu. Napravljen je očevid, utvrđena količina i vrsta otrovnih tvari i na tomu se stalo. Otpad je još na istome mjestu, a neugodan miris je ovih dana još jači. Pokušali smo doznati zašto otpad nije uklonjen i tko je za to odgovoran. Stručni tim kantonalne vlade priskočio je tada u pomoć Livanjskoj općini, pronašao i kontaktirao ovlaštenu tvrtku za skupljanje, skladištenje i zbrinjavanje opasnog otpada Kemis iz Lukavca. Oni su došli, obišli tener, ustanovili smo o čemu se radi preko tvrtke Centra iz Zagreba, radi se o alkalnim otopinama, znači sa sadržajem metala. Spomenute kemikalije, među kojima i sumporna kiselina, vjerojatno su služile za preradu kože u Livanjskoj tvornici, no vrijeme je učinilo svoje, pa se sadržaj ovih kanistera počeo izlijevati u okoliš. Budući da je uklanjanje i prijevoz ove vrste otpada u nadležnosti federalne vlade, daljnji kontakti s Kemisom prebačeni su na višu razinu. Naravno, financijska priroda je ispala opet problem od strane federacije. Znači, županija ne učestvuje, vlada ne učestvuje, resorno ministarstvo ne učestvuje. Jednostavno, mi smo našli firmu koja će to odraditi, a oni su sada u dogovoru sa federalnim ministarstvom zdravlja i federalnim ministarstvom okoliša da pokriju svoje troškove. Po ranije postignutom dogovoru Kemis bi preuzeo i uskladištio otpad u svom tvorničkom krugu do konačnog termičkog uništavanja u jednoj od zemalja Europske unije, budući da u Bosni i Hercegovini za to ne postoje uvjeti. Neslužbeno doznajemo da su čelni ljudi Kemisa nekoliko puta intervenirali kod nadležnih federalnih ministarstava kako bi se proces ubrzao, no ako je suditi po stanju u tvornici, zamolbe nisu urodile plodom.